Poštovani gledatelji, dobrodošli u posljednje ovo tjedno, ali i ovogodišnje izdanje emisije Zoom Zagreb. Evo što smo danas pripremili za vas. U posljednjem ovogodišnjem Zoomu još se malo prisjećamo događaja, izjava i ljudi koji su obilježili 2016. godinu. Najavljujemo i veliki novogodišnji doček na Trgu bana Jelačića. No najprije pregled vijesti. Rating agencija Standard & Poor's po treći uzastopni put poboljšala je kreditne izglede Zagrebačkog holdinga, ocijenivši ih stabilnim uz zadržavanje ocjene BB-. I dok iz vrha holdinga stižu dobre vijesti, veselje bi mogla pokvariti tužba sindikata ZETA i najava štrajka za 9. siječnja. Sindikati su naime nezadovoljni pravilnikom o radu za kojeg smatraju da je u suprotnosti s važećim kolektivnim ugovorom, pa su tražili njegovo poništenje. Budući odgovor nisu dobili, pokrenuli su tužbe protiv uprave holdinga i najavili mogućnost štrajka 9. siječnja. Neće oni štrajkati, bez brige budite. Predsjednik uprave holdinga će sa gospodom dogovoriti pravila igre i neće se štrajkati. Oni imaju dobre plaće i treba vidjeti u čemu je problem, ali svi to treba otkloniti. Niko neće voziti autobuse i tramvaje ZETA nego ti šoferi. Mi to znamo, ali oni to trebaju znati. I bit će sve u redu i građani se trebaju udobno i sigurno voziti. Unatoč najavama na jučerašnjoj posljednjoj ovogodišnjoj sjednici vlade nije donesen plan gospodarenja otpadom. Navodno će biti na prvoj sljedećoj. Nakon toga donosimo i plan za gospodarenje otpadom grada Zagreba. Grad Zagreb je jedini u Hrvatskoj sanirao deponiju na Jakuševcu po najmodernijoj tehnologiji. Jedini. Jedini je u Hrvatskoj napravio pročišćač otpadnih voda. I prvi će u Hrvatskoj napraviti i plan za gospodarenje otpadom, odnosno centar za gospodarenje otpadom sa reciklažom i energanom. Inače, plan gospodarenja trebao bi se temeljiti na kružnom gospodarstvu. To znači da se otpad više neće tretirati kao smeće, već kao materijal koji će se ponovno upotrijebiti, reciklirati, koristiti u industriji. Da bi se svi već sada trebali uključiti u razvrstavanje otpada umjesto kritizirati druge, smatra i Bandić. Evo sad kladim se. Dubit ću na trepavici na Jelačić placu. Idemo kod vas doma, 90% vas sve trpa u jednu kantu. A skloni ste kritizirati. Najprije očistite stvari ispred dvorišta da bi mogli kritizirati druge. Znate kako je kod mene su ti pekanti pored dana? Ko zečije uši. Znate kako su lijepo složene boje? U skladu sa zidom, stubište. Znate kako lijepo slova pišu, staklo i papir? Prekrasno, zaljubljite se u kantu. U ovo vrijeme darivanja grad Zagreb nije zaboravio ni djecu koja će novu godinu dočekati u prihvatilištu za tražitelje azila u Dugavama. U njemu je trenutno smješteno 550 ljudi, najviše iz Afganistana, Sirije, Irana, Iraka i Pakistana, od čega je 93 djece do 17 godina starosti. Jedno je dapače rođeno baš prije Badnjaka. Poklon paketi u kojima je bilo slatkiša, igračaka, kapa ili rukavica, dječje hrane, izmamila su im osmihe na lice, a to je bio i cilj, pokazati da nisu sami. Na inicijativu grada Zagreba i Mešihata Islamske zajednice, Gradsko društvo Crvenog križa Zagreb se uključilo u organizaciju poklona za najmlađe korisnike ovog privatnog centra za tražitelje azila u Republici Hrvatskoj. Pokušali smo u ovo blagdansko vrijeme za ljude koji su daleko od svojih domova, daleko od svojih kuća, uljepšati im ove blagdane i da barem malo osjete toplinu koju su, nažalost, morali izgubiti napuštajući svoje domove. Zagreb je apsolutni turistički hit, samo jučer posjetilo ga je 4600 gosti, od kojih najviše Austrijanaca, Nijemaca i Slovenaca. Prema podacima Ministarstva turizma, naša je metropola sa pobrojanih 137.000 posjetitelja u cijelom mjesecu najpopularnija prosinačka destinacija u zemlji. U 2016. godini, uz dobro poznate jadranske turističke meke, Zagreb je okosnica impresivnog nacionalnog uspjeha u turizmu, što potvrđuju i brojke, budući u odnosu na 2015. godinu ostvareno čak 11 milijuna noćenja više.
Inače je moda u svijetu u zadnje vrijeme taj urbani turizam, nazovimo ga, i sve više ljudi voli otići u urbana središta. Zagreb je tu sigurno, pogotovo kao destinacija sigurnosti, kvalitete koju nude, od gastronomije, muzeja, svega onoga, s adventom je stavilo točku na i, ako mogu reći, iako u Zagrebu ima još jako velikog prostora i puno prostora gdje treba korigirati, pogotovo u tim posebnim segmentima, vidovima turizma, ali nije živino samo Zagreb, živnula je okolica Zagreba. I još vrijeme na Silvestrovo. Pretežno sunčano ujutro na širem gradskom području, moguća magla, vjetar slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 7 do minus 3, najviša dnevna od 3 do 5 stupnjeva Celzijevih. Vrijeme je za jednu kratku pauzu da se pripremimo za naše izjave godine. Vraćamo se brzo. Na sleme, na sleme, na sleme, nogave sama beži. Na sleme, na sleme, na sleme, jer skijanje volimo mi. Dođite na Snow Queen Trophy. Sa ženskom utrkom 3. siječnja. Utrkom ukupnih pobjednika svjetskog kupa u Bakačevoj 4. siječnja. Te muškom utrkom 5. siječnja. Vrhunsko skijanje. Vrhunska ponuda. Jer skijanje volimo mi. Grad Zagreb, provodeći socijalnu politiku i osiguravajući tako dostupnost temeljnih ljudskih potreba, omogućio je legalizaciju svih protupravno izvedenih priključaka na vodoopskrbnu i kanalizacijsku mrežu. Zahtjevi za priključenje mogu se podnijeti najkasnije do 31. prosinca. Jednako tako, grad financira i priključenje svih novih korisnika, a detaljnije možete doznati pozivom na broj 072 500 400. Iskoristite priliku i postanite dio najpotrebnije gradske mreže, sustava vodoopskrbe i odvodnje. Drage pušačice i pušači, mogu ja vas uvjeravati, objašnjavati, ali onako znam da većina vas neće prestati pušiti dok se zbog pušenja ne razbolite. Ali imam ideju. Ajmo skupiti novce za prvi CT uređaj u Hrvatskoj za rano otkrivanje raka pluća. Ako se na vrijeme otkrije, može se izliječiti. Nazovite 060 9006 i donirajte 6 kuna i 25 lipa. Toliko košta 5 cigareta, ali ovih 5 cigareta je dobro za pluća. Poštovani gledatelji, Z1 televizija od 1. siječnja 2017. emitira na novim prijamnim satelitskim parametrima. Molimo vas da vaše satelitske prijamnike odmah ugodite na nove prijamne parametre, budući da nakon 1. siječnja 2017. postojeća satelitska frekvencija više neće biti aktivna. Novi prijamni parametri satelitskog emitiranja su satelit Eutelsat 16A, frekvencija 11.595 GHz, polarizacija horizontalna, FEC 3/4, symbol rate 30.000. I u novoj sezoni gledajte Bujicu, jedini politički show u Hrvatskoj na koji nije stala crvena čizma. 3 puta tjedno na programu naše televizije. Još više sporta, još više zanimljivosti i još više zabave i nezaobilaznih intriga koje donosi jedino Sport nedjeljom. E, danas u malo opuštenijem izdanju, ali kao i uvijek petkom, s nama je kolega Željko Matić. Željko, dobrodošao na pretposljednji dan u godini. Posljednji Zoom ovogodišnji. Godina je za nama. Evo, prošla je, završila je. Prije nego se mi bacimo na ove izjave koje si ti već odslušao s kolegicom Anitom, ja jučer sa kolegom Bujancem, da čujemo malo kako ti se čini ova godina protekla,
Bila je dosta turbulentna zapravo sad turbulentna kad pogledamo. Turbulentna i zanimljiva, a kao što su ostalom i sve godine. Na kraju, eto tako, imamo potrebu da to sumiramo, a zapravo ne sjećam se godina koje su bile u nekom apsolutnom miru, bez nekih turbulentnih događanja kao što je bila i ova. Ovu ćemo vjerojatno pamtiti po ratovima koji su vođeni, pamtit ćemo po izborima koji su bili zapravo jedno veliko iznenađenje, pamtit ćemo po nekim propalim politikama poput politike Arapskog proljeća, zapravo koja je ove godine pokazala se totalno promašenom. I to bi pamtit ćemo po rastućem terorizmu. A ono što bi mogao reći najvjerovatnije, kontinuitet ove godine će se nastaviti iduće godine. Logično je očekivati isto tako da će i u Europi i u svijetu doći do izbornih rezultata, da jačanja desnice koje smo zapravo imali u ovoj godini, teško bi mogli očekivati da će biti nekakav poseban mir. A što se tiče Hrvatske, opet ulazimo u jednu izbornu godinu, ovaj put su u pitanju lokalni izbori. Možda još malo, sad već kad si počeo sa svijetom, evo postignuto je navodno primirje u Siriji. Hoće li to garantirati sad stvarno neki dulji period mira? Šta bi to uopće značilo u onom tamo loncu njihovome? Pa iz našeg iskustva koje smo imali u ratu tu je zapravo da su primirja služe samo zato da bi se kršila. Pitanje je koliko će zapravo to trajati. Tamo je nesumnjivo kad je u pitanju Sirija postignut novi odnos snaga. Činjenica je da je do prije godinu dana, dvije, otpisani Asad jači nego ikad. Činjenica je isto tako da je Rusija na tom prostoru prisutnija nego ikad. I kažem, isto tako je činjenica da je američka politika, dakle politika koja je zagovarala smjenu diktatora, zapravo doživjela poraz. Diktatori su istina smijenjeni, pobijeni i otišli, ali stanje u tim zemljama je neusporedivo lošije nego što je bilo bilo ranije. Dakle, nije se dogodilo ono što se dogodilo u istočnoj Europi, nije slomom jedne diktature nastalo demokratska društva, nego uglavnom je to sve u sferi vjerskog fundamentalizma s tendencijom da bude još gore nego što je danas. Americi se možda sprema velika promjena, dobili su novog predsjednika Donalda Trumpa. Obama je povukao danas jedan potez koji možda bi nam ti mogao objasniti i neke reperkusije eventualne. On je protjerao 35 ruskih diplomata. Protjerao je 35 ruskih diplomata s objašnjenjem zapravo da su ruske tajne službe hakirale američke sustave i da su zapravo na taj način utjecale na izborni rezultat. Neke dokaze za to on nije ponudio. Reakciju nije trebalo dugo čekati. Zapravo to je priča koju znamo iz Hladnog rata. Jednako toliki broj američkih diplomata iz Moskve protjerat će, već je najavljeno, i Rusija. Dakle, 35 za 35. Ono što se meni čini je ipak da će, dakle, dolaskom Donalda Trumpa, on bar najavljuje da će mijenjati politiku prema Rusiji, da će ići na otopljavanje, tako da je meni zapravo na svojevrsni detan, tako da je meni ovo što sad radi Obama zapravo više očajnički potez. To je neki labuđi pjev njegov. Na njegov labuđi pjev, jer pazite što vi dobivate s time. 35 protjerate njihovih, oni će vaših 35 u nekom novom detantu ili nešto, vjerovatno će se jedni vratiti, zato će se jedni drugi od tamo otkud su protjerali. Zanimljivo je sad dok pričamo malo, naravno bavit ćemo, vratit ćemo se mi brzo u Hrvatsku i onda se posvetiti našim izjavama i sve malo. Zanimljivo je sad u siječnju je inauguracija, to je inače veliki spektakl u Americi, to su balovi inauguracijski, ali tamo se oko Trumpa zakompliciralo, navodno da mu niko ne želi sa te takozvane A liste celebritija, dakle poznatih izvođača, nastupati. Kako ti to, malo to sve... Pa meni je najprije, vidjet ćemo uopće kako će to izgledati. Mm-hmm. Dakle, do 20. mislim, siječnja je dosta dugo vremena. Naime, nakon njegove objave, dakle, rezultata izbornih, svi smo bili doslovce zasuti informacijama o tome kako će maltene svako u Americi ko drži nešto do sebe i znači upravo na estradnoj sceni emigrirati u Kanadu. Koliko mi je poznato, nije emigrirao ni jedan. Vjerovatno su najprije pogledali kakvi su porezi u Kanadi u odnosu na SAD, pa im zapravo nije bilo posebno stalo da odlaze u Kanadu. Tako da te priče koje se ono napuhavaju u medijima, niko nije emigrirao, a mislim da će i o tome hoće li ko tamo
nastupiti ili ne, više odlučivati honorar nego politička, odnosno vrijednosna orijentacija. Ne, visina honorara. Visina honorara, da ste složila bi se s time. Vratimo se sada u Hrvatsku. I za Hrvatsku je ovo dosta bila turbulentna godina, u političkom smislu osobito, ali recimo gospodarski, tu su neki pokazatelji idu na bolje. Navodno se ekonomska situacija stabilizira i poboljšava. Možda ju nismo baš osjetili još uvijek. Pa jeste, nakon onih silnih godina i onog brojanja 12, 14 ili ne znam kojih kvartala, konačno je BDP počeo rasti. Dakle, rast je negdje oko 3%, ekonomisti nas uvjeravaju da je to još uvijek nedovoljno da bi otplaćivali sve one silne dugove koje Hrvatska u ovom trenutku ima. Ali činjenica je da se bar nešto kreće na bolje. Da li ti je ova vlada garancija svoje vrsna da će se to tako nastaviti? Uljeva li ti ovaj ministar Marić i ta ekipa oko njega? Dobro, ministar Marić je inače, mi previše dajemo važnosti nečemu se zove ministar financija. Dakle, ministar financija je tu da brine zapravo o proračunu, da brine da se sve plaća. Dakle, on je više u funkciji nekakvog blagajnika. Ja ne očekujem pretjerano puno od vlade i ne mislim da je ovo što se dogodio, ovaj rast, neka naročita zasluga. Ni Milanovićeve, ni Oreškovićeve, ni Plenkovićeve vlade. Jednostavno, išli su nam na ruku neki vanjski, dakle, eksterne činjenice. Dakle, najprije niska cijena nafte, zatim niska cijena novca, onda nakon toga ta vanjsko-politička činjenica da su naši turistički konkurenti bili pogođeni, dakle, terorističkim napadima, ne mislim samo na Francusku, nego i na jednu dosta nesigurnu situaciju u Turskoj, pa onda nesigurnu situaciju u Tunisu i ovim arapskim zemljama na Mediteranu, što je opet rezultiralo rekordnom turističkom sezonom. Dakle, mislim da prije svega to trebamo zahvaliti tim eksternim faktorima, a ne nekakvoj naročito suvisloj politici sve troje ove vlade koje sam spomenuo. Zanimljive su se stvari događale tijekom 2016. i naravno kroz to novinari su uvijek u prilici onda prikupiti vrlo zanimljive izjave. Mi smo gradska televizija i naravno uvijek nam je nekako najzanimljivije sve ono što se događa u našem gradu, u Zagrebu. Kroz to onda najviše imamo uvijek i Milana Bandića, to je logično, on je gradonačelnik ovog grada. A on je jedna osoba ovako vrlo zahvalna novinarski, uvijek ispali nešto s čime se kasnije može onda kvalitetno raditi, da to tako kažem. Ajmo odslušati malo još jedan puta miks Milana Bandića, a iz toga, to ćemo Željko ja poslije prokomentirati, već su se isprofilirale neke izjave koje će sigurno ostati i nakon 2016. Jedino što ne možete od mene tražiti da ja nešto potpišem, da idem tamo gdje nisam trebao ići, gdje su mi moji stari drugovi pomogli da odem. Pa dobro, tamo su pretumbacije i kadrovska previranja, natjecanja i svak mora baciti ko Boško Buha po koju bombu. Bernardić mi liči na Boška Buhu da baca bombe. Jednom da je nezakonite odluke koje smo donijeli na skupštini, bili ste mi svjedoci, a sada da će da Zagrebu prijeti napuljski scenarij. Niti su ono protuzakonite odluke, niti Zagrebu prijeti napuljski scenarij. Ali neka on baca ako Boško Buha bombe, to je njegova zadaća. To je malo još iz partizanskih vremena. Jedan je dokazano nesposoban. Zadnja vlada najneuspjelija u povijesti. Gospodin Milanović, dokazano nesposoban. Gospodin Plenković, ima sve najbolje u ljudima, mislim, je nedokazano sposoban. Ma niti je SDP lijevi, niti je HDZ domoljubni. Oni su interesne zajednice. Pa zar vam ne izgleda Plenković, on bi mogao biti bolji predsjednik SDP-a. A Milanović bolji predsjednik HDZ-a. I zato ih treba, ja predlažem, i to treba javno govoriti, da se oni ujedine.
ću biti sretan ako ne trebamo kuriti nešto. Pa šta mislite da ja se volim kuriti? Kaj vam? Mislim, i ministar i ja smo na istom bozu, i vi svi skupo. Ako budemo našli bolju tehnologiju, neće iziskiva kurenje, nećemo kuriti. Hvala Bogu. Pa Bilić je zato što, pa ima ništa ljepše ako ovako malo, malo, mali taj potekušac star 3 tjedna. Pa zato što će urezano biti usjećanje da je neko se sjetio ti ljudi. Ja sam dijete isto sela, ja znam što mi je značio picek i kokica kad sam bio mali. Čekali smo po pola dana da koka snose jaje, da imamo jaje za pojest. I znam šta to znači, bilo gdje, a posebno na selu. I ljudi će te kokice čuvati. Pa to će biti zagrebačke kokice dok god budu tu živjeli i dok budu imali potomke. $600,000 za kravu koji telekap. To je zlatno tele. 16. Inače, ja da kupujem, to bi morala biti krava od $60,000. Koja bi morala davati 45 litara mlijeka. Inače, ne bi investirao u nju. Pa meni kokoš mora snijeti 2 jaja. Ako ne, završi u loncu na večer. Evo Željko, uvijek osebujni Milan Bandić, tomu se mora priznati, on je stvarno isto jedan od onih likova koje zapravo ljudi ili vole ili jako ne vole, nema neke zlatne sredine, čeka ga izborna godina. Jeste, da. Dakle, 21. svibnja su lokalni izbori. Kako sada stvari stoje, mislim, ono što bi trebalo naglasiti da je valjda po prvi put 5 mjeseci uoči izbora, zapravo ni jedna od 2 velikih stranaka nema svog kandidata. I to dovoljno govori koliko su zapravo te stranke tijekom svih ovih godina zapravo devastirane. Ta devastacija je posebno pogodila sam SDP, u kojem zapravo mi ne znamo ni danas hoće li se šef te stranke, gospodin Bernardić, dakle, kandidirati za gradonačelnika Zagreba ili neće. Situacija po SDP je, za razliku od HDZ-a, je jednaka takva i u Splitu, koliko znam, jednako tako i u Osijeku. Dakle, sve ono što oni hoće prikazati taktikom, i jedna i druga stranka nema nikakve veze s taktikom, nego jednostavno oni nemaju ozbiljnog protivkandidata kad je u pitanju Zagreb. Do sad mi se čini da se kao ozbiljan protivkandidat Bandiću jedino pokazala gospođa Anka Mrak-Taritaš, koja očito i dosta radi na svojoj kampanji. Međutim, ima jedan hendikep, to je vlastita stranka i vjerojatno bi bez vlastite stranke puno bolje stajala u očima Zagrepčana nego sa HNS-om koji stoji iza nje. Ta stranka je ne bez razloga prepoznata cijeli niz godina kao klijentelistička stranka. U samom Zagrebu se vuku ozbiljni repovi za njezinim čelnim ljudima. Dakle, sjetimo se samo onog slučaja sa Konzumom, sa onim, sa tim zemljištem koje je na kraju trebalo završiti za djecu s posebnim potrebama. Završilo je, dakle, prodano je Konzumu i u tome je sudjelovao, postoji nepravomoćna presuda, glavni tajnik te stranke, gospodin Ferenčak. Dakle, kad su u pitanju izbori sami u Zagrebu, kako sada stvari stoje, dakle, Bandić je opet u prednosti. Prošao mu je proračun, dakle, ide ipak s pozicije gradonačelnika, što znači htjeli ne htjeli korištenje cijele gradske infrastrukture. Drugo, prema anketama koje treba uzeti s rezervama, ipak vodi. I ja mislim da je po njega, dakle, za njegov izborni uspjeh, odnosno neuspjeh, je po meni daleko bitnije ovo što se zove njegovo zdravstveno stanje, gdje se u medijima spekulira da nije baš najbolje. I drugo pitanje tih sudskih procesa, hoće li se oni pokrenuti, kako će cijela ta stvar završiti. A ono što se tiče, dakle, samih izbora, mislim da je on još uvijek favorit. Da. Iz jednostavnog razloga postoji, mislim, mi imamo ankete koje kažu više od 2/3, 66% građana želi promjene u Zagrebu. Ali isto tako imamo i činjenice da negdje, recimo, ispod 40% uopće izlazi. A oni koji izlazi, među onima koji izlaze, pretpostavljam, i to su dosadašnji izbori pokazali, su ipak oni koji su na neki način vezani uz Bandića.
daće mu svoj glas. Kad pričamo o tim izborima u Zagrebu, uvijek nekako zapravo ne pričamo o nikakvim programima. Uvijek pričamo o ljudima, Bandić, ne Bandić, neki protukandidati. Nema nikakvih programa praktički. Dobro, Danke Mrak-Taritaš nešto jesmo čuli. Sandra Švaljek više manje hoda po lokacijama koje Bandić obilježi pa onda da neki drugi prijedlog, sugestiju ili nešto takvo. U kom smjeru bi se Zagreb uopće trebao razvijati? Ono što bi trebalo biti prioriteti? Možda je zapravo ta priča o programima u neku ruku i licemjer. Dakle, mi imamo sada situaciju na nacionalnoj razini, svi su govorili pokažite program, pokažite program. Svi su mahali tim programima. Vi nigdje u tim programima, dakle, niste mogli vidjeti, niti jedna stranka, kažem, vladajuća stranka nije u programu rekla da će ugostiteljima dići PDV. Da je rekla, pitanje je da li bi dobila njihove glasove. Isto tako, nigdje nisu oni rekli da će napraviti, oporezivati autorske honorare. U tom smislu, ili mogao bi nabrojati nekoliko još stvari, dakle, nigdje nisu rekli da će poskupiti autoceste. Da su rekli, pitanje je da li bi dobili izbore. Pa bi onda u tom smislu, zapravo, umjesto te priče o tim famoznim programima, trebalo biti poštenije reći, nemamo programa, hoćete glasovati za nas ili nećete, a što ćemo napraviti, vidjet ćemo. Još bi te nešto htjela pitati, baš me zanima što ti o tome misliš. Problem otpada se pokazao kao, barem kada čitate novine, u Zagrebu jedan od najvećih problema. Misliš li da je to stvarno nerješiv problem, odnosno misliš li da ga bilo ko drugi umjesto Bandića može riješiti, a Bandić eto baš to ne može? Da, pa mislim ne postoje nerješivi problemi, dakle samo je pitanje novca. Koliko vidimo, Zagreb ima novaca. Ali mislim da se u nekoj varijanti, dakle, i taj problem otpada pokazuje prvenstveno kao politički problem. Zato jer je on prema Bandićevim oponentima da je to zapravo njegova najslabija točka. I mi vidimo zaista po Zagrebu da taj problem postoji. I onda je on postaje predmet političke borbe. A ne vjerujem da Bandić ne može angažirati nekog da izradi zapravo da izradi strategiju gospodarenja otpadom. Ali ako ona ne postoji na državnoj razini, a vidimo danas i u današnjim vijestima još uvijek ne postoji na državnoj razini, onda je iluzorno očekivati i da postoji na gradskoj. Nesumnjivo da će to biti, kažem, u ovoj predizbornoj kampanji. Bilo bi malo nelogično, ti ćeš donijeti nešto što ti onda država donese nešto drugo, znači sve pada u vodu. Ali to je prebacivanje loptice s jednim drugim. Dakle, mi priču sa otpadom nemamo riješenu na nacionalnoj razini, o čemu najbolje govori slučaj Dubrovnika koji će sada, dakle, zamislite koja je cijena toga, svoje smeće pohranjivati u Gunji, dakle, preko 800 km udaljenom trasu. Kad već spominjemo izbore, izašlo je, ja ne znam temeljem čega je zapravo je taj članak, mislim Jutarnji list, da bi SDP mogao možda podržati Sandru Švaljek, neka kombinacija dosta zapravo neobična. Je li to uopće moguće da SDP bilo koga podrži, a da ne izađe sa svojim kandidatom? Pa ono što ja znam, oni svaki danom uvjeravaju da će oni u svakom slučaju u prvom krugu imati svog kandidata. Ko je? Mi to ne znamo. Što se tiče, a u drugom krugu oni mogu podržati koja god hoće. Mislim da moramo... Bilo bi logičnije da podrže, a dobro, kad bi ušla Sandra Švaljek, vjerojatno bi nju protiv Bandića. Da, ne, ali bi, mislim, u cijeloj toj stvari mi moramo biti svjesni, pogotovo kad su u pitanju lokalni izbori. To koga će stranački vođa i stranačko vodstvo, dakle, podržati, ne znači puno za birače. I imate jednu stvar, dakle, tu je najbolji primjer možda upravo grada Zagreba, u kojem zapravo, kao što vidimo na nacionalnim izborima, Bandić nije polučio nekakav osobit uspjeh. Ali imate i onu priču o tome da ljudi ne žele sva jaja staviti u istu košaru i da zapravo na nacionalnim izborima glasujete za jednu političku opciju, a na lokalnim izborima glasujete za drugu, odnosno za osobu. Nije nikakva tajna u ostalom da je najveći dio Bandićevih birača sklon HDZ-u. Daleko više nego što ima SDP-ovih birača. Ali, kažem, iluzorno je očekivati da će zbog jednog poziva stranačkog čelnika biračko tijelo baš poslušati 100% i stati iza onoga koga im ovi savjetuju. Ali ono što je, kažem, i za jednu i za drugu stranku poražavajuće, da oni u Zagrebu, dakle, nemaju
nekih već 7-8 godina, dakle, od kad se bira izravno gradonačelnik, da nisu uspjeli iznjedriti ni jednu osobu koja se može suprotstaviti Milenu Bandiću. Pričao se da je to svojevrsni znak devastacije jedne i druge stranke. I SDP-u se zapravo sad dogodilo dosta slično, nije slično, ali su novčani problemi, kao što se Plenkoviću dogodilo kad je došao nakon Karamarka da je zatekao ovoga financijske probleme. To se sada dogodilo i Davoru Bernardiću. Ispalo je da je za savjetovanje Aleksa Brauna su stvarno ogromni novci dani. Prema najnovijem govorilo se, dakle, dogovorilo se najprije oko milijun i nešto kuna. Danas se već govori o 4,6 milijuna kuna, dakle, što je 4 puta više. Ono, ja sam u ovim emisijama govorio da će SDP imati strahovit problem, dakle, financiranja stranke upravo zbog pogrešnog predizborne politike, dakle, i stvaranja narodne koalicije. Oni su sebe doveli u poziciju, dakle, da su zahvaljujući njihovim SDP-ovim biračkom tijelu, dakle, ljudi iz drugih stranaka zauzeli mjesta u Saboru koji bi u taj Sabor mogli ući eventualno na dan otvorenih vrata, a pitanje je i onda. Dakle, imate situaciju da je 5 zastupnika HSS-a, onda imate cijeli niz drugih tih malih sitnih strančica koji su otišle, a i čak se sam SDP počinje osipati, jedan njihov zastupnik je otišao, priklonio se Mostu i sada od one famozne glavarine nemate ni polovicu onoga što ste imali. I novaca nema. Meni je inače isto tako nepojmljivo i mislim da bi to strahovito pridonijelo političkoj kulturi Hrvatske da se konačno ukinu te glavarine i da se političke stranke isključivo financiraju članarinom. Glavarine su donesene da bi se spriječila politička korupcija, kao što vidimo nisu uspjele. Prema tome, gospodo, koliko članstvo je dobrovoljno, tržištu, toliko onda se izvolite financirajte od toga. I to bi po meni bilo puno poštenije, ako ni zbog čeg drugog, jer bi onda i ta izborna utakmica zapravo bila puno ravnopravnija, jer nije sve jedno ući sa budžetom godišnje dobivate 20-30 milijuna kuna ili neka nova politička stranka koja mora ući u izbornu utakmicu, a da nema zapravo ni lipe. I na kraju ispadne da je taj sav novac zapravo uzaludno bačen. Nisu došli na vlast i u međuvremenu je onda se povukao i Zoran Milanović. Doduše nije se još skinuo sa saborske plaće, barem da, koliko je meni poznato. Pa ajmo čuti šta je zborio tokom 2016. Zoran Milanović. Idemo se vratiti na vlast. Ta riječ vlast, kada se izgovara u nekontroliranim uvjetima, često asocira gramzivost, pohlepu, nekakvu neutaživu žed za moći, za dominacijom. Međutim, kada gledamo današnju Hrvatsku, nazovi vlast, onda shvatimo i podsjetimo se šta je to dobra vlast, koja nije slučajna vlast, koja je vlast dobra. Štetno je kad te usnime ovoga sa ustaškom kapom. To nije jarmulka, mislim. To je štetno. Prema tome, ajmo to ne radi. Dakle, kad ste me vidjeli sa trorogom partizanskom kapom? Ko to normalno nosi više? Ste to nosila cijela moja obitelj, familija u Dalmaciji? Gotovo. Ja znam da to trećinu ljudi u Hrvatskoj sigurno smeta i iritira. Nismo nikad vidjeli da se slikam s tim. To što je radio Vučić, samo preko s one strane Sabora, mi bi bilo tuženo još 10 puta. Dakle, mi tim ljudima gledamo kroz prste, da. I to je granica tolerancije i doseg tolerancije na koju sam ja spreman. Pravit se blesan. Kao, to su sve normalni tipovi, njih je izabrao srpski narod u Srbiji, pa eto, oni su naši kolege. To su četnici. Okej, nemoj me obrijani, nemoj me tjerat više od toga. Da te ono još tu prezentiram, kao što vi kažete, nekakva diplomatska sila. To je šaka jada, nažalost šaka jada, koja već 150 godina ne zna bi li išli u Makedoniju, Vojvodinu, Bosnu, Hrvatsku, Bugarsku, nema ih 10 miliona i evo te žele biti gospodari pola Balkana. Mislim, ko podiže tenzije? Mi.
Jer mi pišemo Junkera. Jer mi hapsimo navodne špijune po Zagrebu. Mislim, ne vidim iskreno govoreći šta bi uopće i kako bi to tajne velike nekakav hrvatski špijun skupljao po Beogradu. Vjerojatno recept izrade pljeskavica. Dao Bog da cijela Hrvatska bila uređena i smirena ko Međimurje, ali nije, što znači da za mene i vas i one koji su slični meni ima itekako puno posla. Sad bih trebao reći ko neki u Zagrebu idemo delati pa neću, nego ću reći posao zove. Kada se oni njegovi suradnici javno ispričaju za sve klevete koje su izrekli na naš račun, mi to nismo radili, naročito za klevetu da smo štitili pripadnike i egzekutore bivše UDBA-e. To je bio forte cijele kampanje. To je lažno, ružno, opasno, a naročito loše kad dolazi od nekoga koji je bio štićenik u komunističkom režimu, odrastao u njemu odnjegovan i u biti rođen sa srebrnom žličicom u ustima. Ne? Ovo je u biti išlo Andreja Plenkovića da, na kraju, da, to da, je neposredno da. Nakon što su izgubili, jel tako, da. Izbore, je, ova je, izjava. To. I gdje je sad Zoran Milanović? Znamo šta o njemu više? Pa o Zoranu Milanoviću znamo to da prima plaću u Hrvatskom saboru, ne dolazi gore, što po meni nije uopće fair. I drugo, ne znam što čeka gospodin Bernardić, on sigurno ne može Zoranu Milanoviću oduzeti mandat. Ne može mu niko oduzeti, kao što niko nije mogao oduzeti ni Kerumu, koji se ipak pojavio nekoliko puta i bar ostao duže, koliko sam shvatio, 10-15 minuta. Milanović je bio, mislim, minutu, dvije dok je rekao prisežem i napustio to. Mislim, kažem da on i ovakvim sadašnjim ponašanjem strahovito šteti svojoj stranci, SDP-u, i da bi, ako ništa drugo, kažem, ili trebao biti isključen, ili sam nek da ostavku na članstvo. Koliko ja znam o njegovim planovima, ne baš previše, samo iz medija, čujem zapravo da pokušava raditi nešto sa gospodinom Čermakom. Također sam nedavno čuo da bi trebao predavati nešto na Vernu. Naravno, svi ti njegovi angažmani, pitanje je koliko oni su zapravo spojivi sa funkcijom saborskog zastupnika. Mislim da je osnovao tvrtku pa je onda prebacio odmah na odvjetnički ured. Ali dakle, stranka koja se cijelo vrijeme hvalila visokom moralnošću, poštenjem i koje čim, zapravo ovakvim ponašanjem on joj nesumnjivo šteti. U ovim izjavama koje smo mi izabrali, a to su skoro pa više manje sve izjave koje smo i imali njegove u prošloj godini, čak dvije ili tri su na temu ideologija, ustaša, partizana. Provlače se neke teze da ga je zapravo ovaj posljednji razgovor, ovo sa braniteljima, što je bilo snimljeno tajno i onda pušteno u javnost, na neki način i došlo tih izbora, jer je njegovo biračko tijelo ostalo osupnuto načinom kako komunicira. Njegovo biračko tijelo je bilo jednostavno šokirano tim izjavama. I ono što se Zašto je to radio? Postoji jedna stvar... Pardon, on nije bio premijer, dakle nije morao tada peglati tu lijevu i desnu Hrvatsku. Pa zapravo, kažem, on je izgubio izbore u onom trenutku kad je zapravo izgubio Alex Browna. Dakle, njega je Amerikanac digao doslovce iz mrtvih. Dakle, i on je, ali u onom trenutku kad je krenuo sam, kad se otrgnuo u jednoj razumnoj kontroli, zapravo ono što se meni čini, a u medijima se gotovo nikad ne naglašava, meni se čini da je njegov glavni savjetnik cijelo ovo vrijeme zapravo Ante Kotromanović. I da je on preko Kotromanovića pokušao zapravo kontrolirati najprije braniteljsku populaciju, a nakon toga vjerovatno i ovaj pokušao taj dio desnog biračkog tijela prevesti u centar. Dakle, u tome nije uspio, ali je uspio svojim tim zaista skandaloznim izjavama vlastite birače otjerati. Kad kažem Ante Kotromanović, jako je zanimljivo da je onaj famozni sastanak, dakle,
prvi sa onim čelnicima Mosta organizirao Ante Kotormanović. Jako je zanimljivo... Onaj bez zavijese. Bez zavijesa. Mm-hmm. Jako je zanimljivo da je ovaj aranžman o kojem se govori sa Kroduksom je zapravo opet Kotormanovićev aranžman, jer ako se sjećate u onoj priči oko ininog, oko goriva, ne ininog, nego Kroduksovog goriva, onda se kao svojevrsni maneken koji je jamčio da je Kroduksovo gorivo izvrsno pojavio nitko drugi nego Ante Kotormanović. I ovaj sastanak je isto tako organizirao Ante Kotormanović. On je sa Kotormanovićem bio i na Kosovu. Ja ne znam koga bi Ante Kotormanović mogao savjetovati i o čemu, ali očito Milanović smatra da je to bila osoba od njegovog najvišeg povjerenja i očito osoba za specijalne zadatke. Sve što možemo reći u cijeloj ovoj priči gdje je bio angažiran Kotormanović je jedno. Ti sastanci nisu rezultirali ničim, dapače doveli su do katastrofe samog SDP-a. Da. Još jedan od bivših, sada to možemo slobodno reći, ako ga se još tko sjeća, je Tihomir Orešković, to nam je bio premijer. Da. Nije baš bio jako dugo, došao je od nikuda, zapravo došao je iz Kanade, odnosno iz Izraela je on direktno u Zagreb došao, je li tako? Pa on je zapravo, dakle, opet smo imali stranog državljanina, dakle, Kanađanina, ima doduše i hrvatsko državljanstvo, to je čovjek koji je došao u Plivu koju su kupili prije toga Teva, dakle, izraelska kompanija. On je, vjerovatno, njegov izbor je jedan od najčudnijih. Dakle, mi smo dobili premijera tijekom razgovora koji su na brzinu, dakle, predsjednica je dala ultimatum, pa se na brzinu pronašao Tihomira Oreškovića. Ljudi koji su ga pronašli kažu da im je trebalo negdje manje od 2 sata da pronađu premijera. Moje iskustvo govori da se u sredinama koji se bave organizacijom karnevala i tako, za karneval meštra traži mjesec dana. Kako ne, za karneval pripreme traju godinu dana. A ovdje smo dobili nešto što je vjerovatno jedan od najblesavijih scenarija koji se dogodio. Pa treba samo podsjetiti kako su se zapravo tih sastanaka Mosta i HDZ-a i SDP-a, gdje se uspio čak jednom provući jedan čovjek s ulice. I njega su isto odmah na prvi sastanak je su sjeo. Najozbiljnije svi ostali saslušali jer su vjerovali da predstavlja jednu od druge dvije strane. Mislim, kažem, bili smo svjedoci jednog apsolutno bedastog eksperimenta za koji su svi dobronamjerni govorili da neće dugo trajati i da od toga neće biti ništa. Ostaje nam jedino da kažemo da smo bili u pravu. Ništa. Dobro, nije puno štete, nisu uspjeli proizvesti, nisu uspjeli prodati ona poduzeća zapravo. Pa nešto to, jesu. Tu je nešto jesu. Nešto istina, jesu, da. Recimo, pod dosta čudnim uvjetima je prodala država svoje udjele u Končaru. Aha. Ozbiljni ljudi govore da se za to mogla postići daleko viša cijena, a jedni drugi govore da je ta prodaja bila potpuno nepotrebna u tom trenutku. Nekom je očito bila potrebna. Ne znamo gdje je sad u ovom trenutku Tihomir Orešković, ali... I on prima 6+6. I on prima još uvijek 6+6. Znači, na plaćici je isto naše. Na plaćici je naše. To je u redu, onda znamo da je osiguran. Nećemo usfaliti kunica. Ali je, ako ništa drugo, ovako bio jedan simpatičan lik. On je bio dobrohotan, to se ne može ovoga reći. Imao je dobre namjere. Svojim nastupima. Vrlo lijepa. Ako dečke imaju pripremljeno, ajmo čuti koju njegovu izjavu. Good, good, good. Ili nešto slično tome. Možda glavni feedback iz Londona je bio oni koji prati u zdravi mozak. Ko prati u zdravi mozak? Ja imam jednu brzu anketu, mislim da ste svi bili, tako da ukratko, ovaj londonski forum je bio good, good, good na kraju. Bilo je good, good, good. Bilo malo good, good, good i malo dobro. Bili smo nije bilo bad, nego diskusija, evo. Ja sam možda jedini premijer u regiji koji smo investitor. Tako da i kad ja pričam sa investitorima, mislim da se razumimo ili znam šta očekivaju. Znam ono, ako bi mogo kao ovo, Clint Eastwood, oni koji su fanovi Clint Eastwooda, vidio sam the good, the bad and the ugly. Tu neću komentirati. Pa ko vas ljuti tako visok plaka? Ma medija, ko drugi nego medija? Ono, show me the numbers, kako se kaže. Show me the numbers.
Danas se piše povijest. Duboko se nadam da će Hrvatska pronaći svoj pravi put i da ćemo stvariti naš potencijal. To zaslužuju prije svega oni koji su dali svoj život, živote i zdravlje za Hrvatsku. Visoka je cijena plaćena za našu slobodu, demokraciju i ne smijemo to nikada zaboraviti. Nek dragi Bog čuva Hrvatsku. Hvala lijepo. I ovih par izjava su zapravo pregled njegovog premijerovanja u Hrvatskoj. Malo good, malo bad i na kraju hvala lijepo, neka Bog čuva Hrvatsku, odo ja. A to kažem, ono što sam već rekao, da se ne ponavljam, to se moglo i očekivati. Zaista, ja ne bi ulazio zapravo u to koliko gospodin Orešković, koliko je on uspješan menadžer, nije. Drugi su pozvani o tome govoriti, ali je činjenica da on o Hrvatskoj i hrvatskom političkom sustavu zaista nije znao ništa. Na kraju krajeva, u svojoj ovoj priči nešto nas je uveseljavao 6 mjeseci. Ne sjećam se ičega da je ta vlada uspjela išta progurati. Čak ni onaj famozno ukidanje pečata, ni to nisu uspjeli napraviti. Dakle, 6 potrošenih mjeseci. Činjenica da se takav eksperiment zaista više ne bi smjeli dozvoljavati. Ali isto tako je čudno da ništa nismo naučili na tuđim greškama, jer neku sličnu situaciju imali su i u Srbiji, imali su i u drugim istočnoevropskim zemljama. Uopće ideja o tim mesijama koji će doći iz razvijenih i bogatih zemalja i preobratiti ove siromašne državice u bogate u najkraćem mogućem roku, to je zapravo bilo sve skupa prenaivno. Ono što je meni ostala nekakva strahovita enigma, a to je zapravo zašto se gospodin Orešković, ako je iole ozbiljan čovjek, prihvatio toga. Mislim, ideja nije problem u tome kako on govori hrvatski jezik, da se razumijemo. Iako bi to, sumnjam da bi u Kanadi mogao biti neko tko ne govori engleski pa i francuski, nego je problem što on zapravo imao nedostatak elementarne komunikacije. On nije razumio hrvatski jezik. Dakle, on jednostavno nije razumio ono što su mu govorili. On je zbog toga i izbjegavao intervjue. Zašto? Zato jer nije razumio zapravo pitanje. I mislim da se radi se zaista o jednom neodgovornom eksperimentu koji je bio zapravo napravljen samo zbog toga da ne bi došlo do ponavljanja izbora na kojem je vrh HDZ-a i tadašnji Tomislav Karamarko ocijenio da nema šanse. I ovu posljednju izjavu koju smo čuli od Tihomira Oreškovića, to je bila njegova oproštena izjava da. U Hrvatskom saboru kada je dakle pala vlada i kada je odlazio, ali u tom saboru čak i u njihovo vrijeme, dakle to kratke vladavine, bilo je zanimljivih okršaja, a osobito u ovoj novoj garnituri koja tek nije maltene ni startala, ali svaditi se u saboru znaju jako dobro. Pa smo mi odabrali jedan saborski miks izjava kako su se fajtali, znači svađali različite opcije u Hrvatskom saboru tijekom 2016. godine. Pa ajmo vidjeti saborski miks. Ja vas, gospodine potpredsjedniče, sve ministre i samog premijera, ali jednako tako i gospođu predsjednicu, pozdravljam uz pozdrav smrt fašizmu, sloboda narodu. Gospođa Ingrid, ja bih poštovao i poštivao vaš pozdrav da ste ga izrekli i kompletirali. Smrt fašizmu, smrt komunizmu, smrt svim totalitarizmima, a sloboda svim narodima. Stevo Culej se ovdje pred nama hvali svojom primitivnošću. Kaže, ja sam primitivan. I time se ponosi. I svojim lošim obrazovanjem. I time se ponosi. Njegovo pravo. Zasmetalo me nešto drugo. Što kaže da je on autentičan predstavnik hrvatskoga naroda. E to je uvreda za hrvatski narod. Jedna od najgorih. Jer hrvatski narod nije ni tako primitivan, ni tako neobrazovan kao Stevo Culej. Gospodine uvaženi, prepošteni, lijepi Staziću, za 7 kuna ljetovati na hrvatskom Jadranu, a ja 10 godina nisam sa svojom djecom vidio mora osim na razglednici, ne zato što sam nesposoban, nego zato što ste me vi omogućili, kao i svim drugim hrvatskim braniteljima, takav usud koji mi moramo trpiti i živiti i ove naše živote pod vašom čizmom. Pitam vas isto da li postoji sukob interesa, da li ste vi puhali balončev kao policajac, vas pitam.
kada ste pali nespretno sa bicikla, svaki pošteni hrvatski građanin dođe mu policajac i gurne mu pod nos balon i on mora puhat. Mora dokazati da nije bio alkoholiziran. Sve što ste rekli je laž. Znači, vi ne samo da ste primitivni kao što ste priznali, ne samo da ste neobrazovani kao što ste priznali, nego ste najobičniji lažljivac. Vi ste najobičniji klevetnik, ali kad bi budala znala da je budala, ne bi bila budala. Europska unija protiv nas sad već na tjednoj razini kolega pokreće Grbin, postupke ja vas zbog lijepo neimplementiranja nemojte europskog prava. Raditi nered. Poslovni optimizam ja opada. Ja vas opominjem, kolega Gospodo, Grbin, govorite o temi koju niste vlade, najavili. Šest vam je bilo telefonskih i bez imalo ste... Ja vam oduzimam riječ, kolega Grbin, po drugi puta. Kolega Grbin, izvolite napustiti salu. I to vi kao pravnik... Vi kao pravnik da kršite poslovnik, to je nevjerojatno. Kolega zastupniče, gospodine Pernar, ja vas molim da se držite teme, inače ću vam morati oduzeti riječ. Vaša retorika prije izbora i sada neodoljivo me podsjeća na događaj opisan u Orwellovoj knjizi Životinjska farma. U toj knjizi... Gospodine Pernar, ja vam izričem prvi put opomenu po članku 239. Ja vas molim da ne inzistirate dalje da moram poduzeti opomenu s oduzimanjem riječi. Gospodine Petrov, zar vi pokušavate meni reći da ćete mi vi govoriti što ću govoriti o reformi uprave koju vi provodite? Ne razumijem vas. Evo ovako, ja se stvarno ispričavam, ali evo ja vam moram oduzeti opomenu s oduzimanjem riječi iz razloga što gospodine nemate Petro, potrebu polemizirati. Ja vas gospodine molim Petro, da se vratite vam, nazad na svoje mjesto. Čestitam vam na demokraciji. Hvala. Hvala. Gospodine Petro, prekršio 238. Hvala. Drugi je članak, ali nema veze. Za tu neke amaterske difamacije u Saboru nisu potrebne. Prozivate me nepismenim, pa naravno, nisam uspio kupiti ni jedan fakultet, nego sam morao svaki ispit pošteno naučiti ako sam uspio i svaku kunu sam morao zaraditi svojim rukama. Dovoljno sam radio da mora ići i kod kirurga da me pregleda od čega su mi kosti. Neko je sjedeći u ovome Hrvatskome Saboru pljačko u sve svoje mandate i koristio samo svojim podanicima vjernima. Pljačkali ste hrvatski narod i bili ste protiv njega u svakome trenutku. Iskoristili ste svaku točku, svaki zarez u bilo kojemu zakonu, ne bili se okoristili, a na štetu hrvatskoga naroda, a u korist nekoga drugoga koji je... Ja sam šteta, ja sam hrvatski branitelj koji je stvorio ovu hrvatsku državu, a vi ste oni koji ste opelješili. Ono što ste vi napravili, da ovo dopustite, to je zloupotreba poslovnika. Nemojte sa mnom polemizirati ponovo. Hoću. Zabranjujem vam to i oduzimam vam riječ, a sljedeći puta ću vam oduzeti trajno riječ. Izbaciti vas iz dvorane, ako se tako nastavite ponašati. Ne možete terorizirati cijeli parlament na taj način. I ja vas molim da napustite dvoranu. Kolega Stazić, ja vas molim da napustite dvoranu. Ja moram konstatirati, nažalost, i vjerujem da se i gazda bavi ugostiteljstvom, da PDV nikad ne bi skočio s 13 na 25%. Pa ću ja u buduće ovu poreznu reformu nazivati gazdina reforma. Nazvat ću vas svejedno, uvaženi zastupniče, bez obzira na retoriku koju koristite. Ja ću iskoristiti pravo isto kao ministar i državni dužnosnik, obzirom da sam ovdje gost, da vam uputim isto takve riječi. Nazvat ću vas uvaženi zastupniče, iako obzirom na vašu retoriku nisam u potpunosti iskren.
Pero Josipović, povjerenik za etiku HEP, operator distribucijskog sustava, član predsjedništva HNS-a Zagrebačke županije. Radovan Cvek, HSU, član središnjeg odbora stranke, član uprave Plinacroa. Molio bih zastupnike da se strpe. Marija Čačić, supruga Radimira Čačića, članica nadzornog odbora Croatia Airlinesa. Nada Čalović, Maro SDP, Kristić, članica... Maro Kristić, zastupnik, molim vas. Zadnji put neko nabraja ovako ljude je Goebbels. Su fašisti. Šta ćemo mi napraviti? Da ćemo vijati ljude po ulici? Ako je neko Srbin... Ako je neko pripadnik neke stranke, ili ćemo poštivati hrvatski ustav i da svi imaju jednaka prava. Ili ćemo koristiti kriterije da čovjek koji nabraja ovakav spisak, da se treba ganjati ljude po ulici, jer nikad to nisam radio ni HDZ-u, ni SDP-u, ni bilo kojoj drugoj političkoj opciji. Evo, dobro su se fajtali. Sad je, kad ovako čovjek gleda, jel su oni zaradili svoje plaće ili ih nisu zaradili, mislim s obzirom na sadržaj koji izgovore. Dakle, prisustvom su zaradili. Da, ono što je, mi svjedočimo zapravo iz godine i godinu, zapravo da su razine tih saborskih rasprava sve, da ona pada, dakle, da nekakvih suvislih rečenica tamo gotovo nema. I mi zapravo svjedočimo jednom krčmarskom obračunu stranačkih aparatčika, koji nisu, moram priznati, osobito ni duhoviti. Dakle, kažem, ono, možda je to zapravo i rezultat ovakvog izbornog sustava, dakle, gdje vi zapravo birate listu, kad zaokružite tu listu, dobro, sad ima taj jedan preferencijalni, ali jedan, će biti tri, da vi zapravo i ne znate hoće li te osobe biti u Saboru. Ukoliko su imalo sposobnije i ukoliko osvoje izbore, one odlaze u vladu, vi tamo dobivate, kažem, jedne aparatčike kojih se nema Bog zna što čuti, a ova priča da se zapravo ta uspješnost saborskog zastupnika mjeri ne kvalitetom njihovih rasprava, nego dužinom trajanja je prilično, kad moram reći, blesava. Za neke bi bilo zaista pametnije da nisu ni otvorili usta. Kao i za neke, ali isto tako moram primijetiti da je zaista neshvatljivo da oni drugi koji misle da tamo nemaju što god reći, jer im jednostavno ta razina rasprave, kao i mnogima u Hrvatskoj, se čini preniskom, da je licemjerno ne dolaziti, a uzimati plaću. Apsolutno. Moramo tu spomenuti, isprofilirali su se neki likovi u ovome sazivu Hrvatskog sabora. Evo, vidjeli smo Stevu Culeja, on će sigurno biti jedan zastupnik kao i Željko Glasnović koji će podizati temperaturu. A imamo Pernara. Ali evo imamo tako, imamo tog Ivana Pernara. Pernara, a imamo i Stazića koji se već u tome izvještio. Dobro, vidim on je sada, već da iz starog saziva. Vidimo sada i toga. Međutim, postavlja se pitanje što od sadržaja te silne galame. Kakav je to sadržaj i kog to više uopće zanima? Ali dobro, nije hrvatski parlament zapravo nije, najgori uopće na svijetu. Ima ih stvarno gorih, tuku se, pljuju se, zaljevaju se. Ja moram reći da je ovaj naš čak u nekim varijantama i dosadnjikav, recimo, čak i u odnosu na talijanskim, neću govoriti o ukrajinskom, o korejskom, o japanskom. Dakle, u parlamentima koji je čak najnormalnije da dođe do tuče. I kad sam već spomenuo Italiju, možda u jednoj toj raspravi o kvaliteti diskusija i kvaliteti zastupnika u talijanskim medijima, jedan je od parlamentaraca rekao, pa ovdje ima najmanje u našem parlamentu, ima 10% idiota. Odgovor jednog drugog je bio jako zanimljiv u tome da je rekao da je to zapravo izvrsno, da prema njegovim saznanjima u talijanskom društvu uopće ima 25% idiota, pa da je ovaj zapravo omjer 10% idiota, 90% pametnih, još dobar omjer. Mislim da je tako i u Hrvatskoj, ali velim, mislim da bi se ipak, kad gledamo razinu rasprava u parlamentu kakva je bila recimo od 90. do 2000. godine do izmjena ovog izbornog zakona, gdje su se neki ljudi, dakle, birali većinskim sustavom, pa ste birali točno nekakvu osobu, osobnost i to, mislim da je ona bila daleko veća nego sada, jer ovo su zaista, kažem, nekad je bolje da ništa i ne kažu, jer jednostavno javnost ostane konsternirana razinom rasprave koja ne dolikuje niti nekoj provincijalnoj birtiji, a kamoli parlamentu. Ali to je demokracija. Ivan Pernar je i ovdje
tebi i priuštio jednu zanimljivu situaciju. Došao je komentirati, došao je na temu, je li tako da, došao, bio? Da. Što je bila tema? Više ba, tema, ma, tema je bila nekakva lokalna zapravo samouprava i to. Ali dobro, Pernar pokušava u svakom svom nastupu napraviti performans i skrenuti pažnju javnosti. Ajmo vidjeti malo da se prisjetimo, jer i da. To je obilježilo, da. Evo ovdje na Z1 svakako ovoga je jedan period. Ajmo vidjeti malo kako je izgledalo to kad je Pernar otišao iz studija Z1 televizije. Eto, tako, a u studiju pozdravljam Ivana Pernara, saborskog zastupnika. Dobar dan, gospodine Pernar. Nećete otići odavle? Pa, ako budete korektni, neću. Jučer mislite da nisu bili korektni prema vama? Pa sigurno da nisu. One Stanković je izrazito jedna odvratna ličnost koja... A ne možete mi vrijeđati kolegu, ne, to nije vrijeme. A gospodine, ako mi neće dozvoliti da kažem do kraja, ja odlazim iz emisije, a vi nastavite. Pa dobro, recite, evo. Ma nemojte me maltretirati više. Evo, vidite, to je upravo tako. Mislim da gospodin Pernar strahovito griješi kad misli da može uređivati emisije gdje god se pojavi. Mislim da je moje pravo da reagiram, da se neke osobe ne zovu odvratnim i slično. A, dobro, cirkus se nastavlja. Probat ćemo i bez Pernara. I išlo je, sasvim dobro je prošla ta na kraju da. Emisija. Poslije on i došao ovdje, bio je u sasvim drugom filmu, sasvim je to korektno sve odrađeno, ali jedan osebujan lik, to možemo zaključiti. I sigurno će biti još takvih situacija, Pernar se neće mijenjati. Mislim, ali kažem, mislim, meni je to ponašanje neodgojenog derišta. Dakle, netko tko je saborski zastupnik, koji zna da ima imunitet i zna da ga se ne može po privatnoj tužbi goniti, ne može zloupotrebljavati tu instituciju i nazivati bilo koga odvratnim, suditi o nečem karakteru, o ponašanju bez ikakvih argumenata. Kažem, po meni radi se zapravo o instituciji zlouporabe ovoga zastupničkog imuniteta, iako ja osobno mislim da se zastupnike ne treba goniti zbog javno izrečenog mišljenja, pa ma kakvo ono bilo. Ali bi trebali voditi računa o vlastitom dignitetu i dignitetu institucije u kojoj sjede, a i prije i najviše o dignitetu poreznih obveznika kojih plaća. S time da moramo reći da ovaj saziv, za razliku od onog prošlog Oreškovićevog, ako ga možemo tako radi. Oni puno rade, oni prije nisu imali opće posla, sjeća se, to je bio problem. Nije bilo mogli, zakona o kojima... Nije bilo prijedloga iz vlade, vlada nije funkcionirala, dakle, i onda zapravo nisu imali što uvjetno rečeno oni raditi. Ali nemojmo oni mistificirati taj rad. Taj rad se na kraju svede samo na jedno, dakle, da dignete ruku, prebrojite i da vidite jel imate većinu ili nemate većinu. I nije to samo tako tu, to je jednostavno demokracija. Boljeg sustava za sad nema, neka ćemo se ljutiti zbog ovakvog, ali kažem, boljeg ne postoji. I ostao nam je još jedan miks izjava, jedan na jedan, ako to tako možemo nazvati, raznih izjava. I tu je bilo stvarno dosta zanimljivih okršaja, pa ajmo još to malo vidjeti i onda ćemo lagano prema odjavi, prema dočeku na Trgu bana Jelačića. Predsjednik SDP-a se mora očitovati na to da li je taj jezik mržnje njegov službeni jezik. Postoji indicija, ne bih htio da neko tuži, da smo pokradeni za 5 ili 6 mandata. Ja imam indicije da nismo sami u svemiru. I vjerojatno sam u pravu, a njegove indicije su puno manje utemeljene od mojih indicija da nismo. Kad pričaš protiv Hrvatske demokratske zajednice, koji proistječe iz svog naroda, koji artikulira duh vlastitog naroda, tradiciju vlastitog naroda, težnju vlastitog naroda, pa ti zapravo ideš protiv vlastitog naroda. Pa ima pravo reći da je jedan narod, jedna stranka, jedan vođa, ne? To me podsjeća na ta vremena. Obnovljena je politika proizvodnje straha.
Slučaj Olivera Frljića je najjasniji mogući primjer toga. Mislim da niko u Hrvatskoj nije ugrožen, pa tako ni gospodin Pupovac. A ako je, nek ode tamo gdje će biti, gdje neće biti ugrožen. Obećali su pakao. 4 godine smo s njima imali pakao. Jedino što mogu raditi je proizvoditi ovaj pakao koji sad proizvode. A vjerojatno vjernici će reći, završit će i u pakao. Oko kriterija koji ide u raju, koji pita, ide u pakao, mislim da sebi neću dozvoliti, a ne treba ni on sebi dozvoliti. Ima neko ko o tome brine. Ako je vjernik, onda bi trebao znati da ne treba ni lagat, treba se držati onoga ne ubi, ali i ne kradi. Zanimljivo da su kolege iz SDP-a prešli u klero fazu, pa evo, drago mi je, blagoslovljeni su očito. Hrvatska demokratska zajednica danas pokreće postupak opoziva premijera gospodina Tihomira Oreškovića. Gospodin Karamarko je ogroman teret za ovu vladu i čak i za HDZ. I ja sam uvjeren da će HDZ donesti pravu odluku na kraj dana. Nudio svoju glavu i sad više ne znam uopće zašto. Na pladnju i jučer i prekjučer ima 5-6 dana. Sve se to odbilo. Bilo bi zapravo najbolje da i premijer i Petrov i ja odemo iz vlade. Mislim da bi to bilo najbolje. Što se tiče prijedloga da ja zajedno sa gospodin Karamarkom i Petrovom ponesem ostavku, taj prijedlog ne mogu prihvatiti. Poskupljenje dopunskog zdravstvenog osiguranja, povećanje liste čekanja, udar na slobodu medija i nevladine udruge, neisplatu stipendija studentima, ukidanje invalidnina za djecu s posebnim potrebama. U jednom danu ste smijenili 200 i nešto ravnatelja načelnika policijskih uprava. Smijenili ste 40 urednika na Hrvatskoj radioteleviziji. A da ne pričam, u ovom razdoblju od 4 godine Hrvatsku državu ste zadužili za 100 milijardi kuna. Sve vlade od 1991. godine do danas za 200, a vi samo u 4 godine 100 milijardi kuna. Pogledajte se. Kampanja ovog Jimmya Fontane isto tako, dakle, financirana novcem za koji ja vidim koliko to košta. Ljudi, to je jako skupo. Čujem da mi je gospodin Jovanović danas nazvao Jim Fontane. Nije mogu izdržati. I znate, kad Jovanović napadne neko, da dobro ćemo izdržati. On je odružio Tomašić naprijed evropsku zastupu. Nikad da niko ne bi znao da je on nije patrošio. E sad čim je mene napao, ja sam samo pitao, gledao dan kad će krenuti. I ja mu želim da još više to govori. Populistima pozdrav i pusa. Ja ne znam što je s vama. Ozbiljno. Ili sam ja na nečem. Ili ste vi na nečem. Neko mora biti na nečem. Ja nisam na ničemu. Ja ne znam da li ste vi na nečemu, ja nisam na ničemu. Ja mislim da javnosti ne treba govoriti ko je na čemu nakon vaše diskusije. Neka javnost prosudi na čemu sam ja, na čemu ste vi. I evo, na čemu? Oni su na nečemu ili na ničemu, mi nismo na ničemu, ničemu Željko, da. Osim evo prikopčani na ove bubice i tehniku. Da. I tu smo u dobrom društvu, nismo ovoga, ni ove naše prijatelje Snjegoviće predstavili. Gledajte kako lijepi kadar. To je najbolji partner. Šuti, trpi, u pozadini i milo gleda. Meni je nekako ova, moram priznati, najzgodnija. To i onaj Miro Kovač, ono kad te ponese, kad je to je bila izborna kampanja, u Splitu onaj njegov. Ajmo, pobjeda i ovaj... Tko je na čemu? Da, to su nekako po meni najzgodnije izjave koje su obilježile, barem ovdje kod nas na Z1.
Došli smo ti ja nekako do kraja ovoga dijela. Ja ću još malo ostati. Sada će nam se pridružiti gospodin Nalis iz koncertne direkcije Zagreb da nam predstavi doček na trgu i općenito po gradu će se puno dočekivati. Želim ti sve najbolje, Željko. Ja, meni preostaje samo tebi također i gledateljima sretna nova godina i vidimo se u ponedjeljak. Ma, odmah u ponedjeljak. Nema baš nekih praznika. Već u ponedjeljak startamo. Ako sve bude u redu, pozabavit ćemo se malo ovom pričom oko Ubera. Upravo to bi trebalo bi biti kao tema. Da. Hvala ti još jednom. Poštovani gledatelji, malo ćemo zasvirati sada i to nadam se prigodno, jer sada ćemo vas lagano posljednjih 20 minuta uvesti u Silvestrovo i gdje sve možete po gradu sutra dočekivati novu godinu. Na usnuli grad, na radiju su svirali manijaki gad. Mali crni auto juri ulicama svim, iz zvučnjaka Nirvana curi, baš smo dobar tim. Sretan Božić, sretan nova godina, čestit Božić, noća svima želim ja. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noćas svima želim ja. Slušali smo Afriku, to je bio džir. Bacali smo petarde, čiširili smo mir. Iz vučnjaka Nirvana curi, naš je cijeli svijet. Mali crni auto juri, mali 205. Sretan Božić, sretna nova godina, čestit Božić, noćas svima želim. Promijenio u hipu, još i danas seru da smo ostali na tripu. Kemijske reakcije, bilje cijele nacije, pozitivan smjer, jaja kao nebo dve. Sretan Božić, sretan nova godina, čestit Božić, noćas svima želim ja. Sretan Božić, noća svima želim ja.
Na sleme, na sleme, na sleme, nogave sama beži. Na sleme, na sleme, na sleme, jer skijanje volimo mi. Dođite na Snow Queen Trophy. Sa ženskom utrkom 3. siječnja. Utrkom ukupnih pobjednika svjetskog kupa u Bakačevoj 4. siječnja. Te muškom utrkom 5. siječnja. Vrhunsko skijanje, vrhunska ponuda. Jer skijanje volimo mi. Ma kut prigodnije nego odbrojava do nove godine na Jelačić placu uz ovaj kultni hit. Show my potential. Tek je 12 sati. Zavedi me da ne bude dosadno. A uz kultnu Vanu i njen moguće najprigodniji hit Tek je 12 sati sigurno neće biti dosadno ispratiti ovu i dočekati novu 2017. Tako da su svi dobro došli da se priključe u ponoć pjevati. Tek je 12 sati. A prije 12 sati tisuće Zagrepčana zagrijaće osim vinčeka, pivice i naravno blagdanske ljubavi i jedan od najjačih glasova Žak Hudek. I dok Žak rastura visokom glasovnom ljestvicom, osvajajući svoju vjernu publiku, bome među vjernijima je i ona psihomodo popa, koji više od 3 desetljeća drma zagrebačkom rock scenom, a šaljivđe Davor Gobac i njegova ekipa svirat će zadnji i bit će sigurno high bye. A high bye će ne sumnjamo biti tisućama Zagrepčana, koji će ovi zagrebački rokeri, što s novim, no većinom i starim hitovima, isprtiti strga, jer dakle zadnji sviraju. No kud bolji fajru nek s Gobcem, koji i na današnjoj presjeci zabavljao. Moj kulturno-umjetnički sastav evo djeluje već 33 godine, konstantno, nikad nismo imali prekida, čak i preko rata, i u mračnim vremenima je nama bilo dobro. I mogu vam reći da ćemo tak i nastaviti, zdravlje nas dobro služi, bumo vidjeli, valjda bu ovi trendovi neki riknuli, pa da i mi malo dođemo na red. Hvala lepo. Koji trendove nije htjel Gobac reći, ali valjda misli na rastući narodnjaka u metropoli. No na glavnom gradskom trgu, za novu, sigurno ih ne bu bilo, jer Žak, Vana i Gobac će publiku osvajati solo, ali i duetima. Biće tu svakakvih iznenađenja, kao i ludog još većeg vatrometa nego lani. Nove, nažalost, su u cijeloj Hrvatskoj pa i Zagrebu zbog aktualnih terorističkih događanja dignute mjere sigurnosti. A kud sigurnije treba biti nego u glavnom gradu, na glavnom gradskom trgu gdje će biti 10.000 ljudi. Zato sam ja ne samo siguran danas, nego želim vjerovati i sutra da se u Zagrebu će se dugo, dugo sigurnost pisati velikim slovima. No treba biti oprezan, pa će i plavaca biti više nego lani, zlu ne trebalo, no frontmenice bivšeg elektrotima ne strahuje. Mene osobno nije strah, ja sam duboko uvjerena i volim vjerovati da živim u sigurnom gradu. U kojem će osim na trgu biti ludo i nezaboravno na raznim mjestima. Tako će više od 15.000 partijanera i ljubitelja elektronske glazbe uživati u areni na jednom od najtraženijih i najskupljih tehno zvijezdi Armin van Burenu. Dečki iz Konekta repaće ispred Muzeja suvremene umjetnosti, a poznati DJ Frks DJ-at ispred Design Stora u Martićevoj. Evo, čuli ste već u ovom uvodnom prilogu, ne znam ako krenete uopće, da li ćete moći obići sve dočeke u Zagrebu koji su pripremljeni za vas, ali one koji svakako ne smijete zaobići, a ni nećete moći jer će biti najveći, one na Trgu Bana Jelačića. I zato smo evo sada u posljednje minute posljednjeg ovogodišnjeg Zuma pozvali gospodina Josipa Nalisa, ravnatelja koncertne direkcije Zagreb. Gospodin Nalis, dobar dan. I dobrodošli. Sigurna sam da se već pripreme praktički završile. Sutra je Silvestrovo. Čeka nas, čuli smo u uvodnom prilogu, zapravo jedan odličan program i super zabava. Što je i svrha, jel tak? Pa evo, hvala na pozivu. Još jednom lijep pozdrav svim gledateljima.
Prilog je doista lijepo i slikovito pisao, ne samo ono što će se događati na trgu. Spomenuo sam se još i neke druge aktivnosti u gradu. Evo, ja mogu samo reći da naravno i grad Zagreb i turistička zajednica grada Zagreba participiraju i sudjeluju, ako se ne varam, i do 40-ak zbivanja u gradu. Naravno nisu svi u centru, ali jedan veći dio je u centru, tako da će doista svaka ulica u užoj gradskoj jezgri od Kurelčeve, Martićeve, Štrosa, dakle Zrinjevca. Znači praktički sve ove lokacije adventa u Zagrebu su sada u funkciji novogodišnjeg tako, dočeka. Tako, imaju svoje dočeke što sa živom glazbom, što sa bendovima, što sa DJ-vima, što sa programom ovoga, tako da vjerujem da će doista biti sjajno, a naravno ipak red je da nekako na glavnom gradskom trgu bude i ona središnja svečanost o kojoj ćemo naravno reći nešto više. Sve počinje već u 20:30, je li tako? Pa da. To ćemo, zagrijavanje bi ga nazvali. Da, bit će sigurno glazba od DJ-a, nekakvog ćemo, tako ćemo krenuti već nakon 20 sati, 20:30, ali već u 21 sat će nam se to, tu nismo čuli u prilogu, ali dobro, zato ćemo to sada koristiti, da ta jedna zarabačka priča koja je nekako trend, ajmo tako reći, i ono što nam je i namjera da u sve ono oslo što se zbiva u Zagrebu, da trg ipak ponudi građanima, naravno i onim gostima kojih ima sve više i više, što nas naravno i veseli, jedan zagrebački štih, ali opet pak da ne bude samo u zagrebačkom tonu, od 21 sat ćemo zapravo krenuti sa jednim slavonskim, ajmo tako reći, sa slavonskom notom. Riječ je o najboljim hrvatskim tamburašima koji će između 21 i 22 zapravo živom glazbom nekako najbolje možda i zagrijati cijelu priču na trgu. I onda opet malo znači Bobija i Rudija, ovih tako, DJ-a. Bobi i Rudi koji su s nama cijelo vrijeme kroz advent, koji i obilaze i druge lokacije, ali naravno bili su vezani najviše uz adventsku binu kao je to junaci, ako ih mogu tako nazvati, Zagreba. Vodit će nas kroz taj program. Sa DJ glazbom ćemo početi i onda kroz malu pauzicu, već od 10 sati nam dolazi Jacques Houdek, koji vjerujem da će se nadovezati zapravo vrlo, vrlo lijepo na najbolje hrvatske tamburaše, napraviti jedan uvod i zapravo jedno dodatno zagrijavanje za ono što slijedi. Od 23 sata nam na pozornicu nam dolazi i domaćica, dakle Vana. Mislim, ono što je dobro reći isto tako da zapravo ova tri, ajmo reći, glavna imena ovog dočeka, što Psihomodo Pop, što Vana, što Žak, zapravo nisu još imali prilike na ovakav način se predstaviti na Zagrebu, u Zagrebu na novogodišnjoj noći. Njima je naravno velika čast i posebno mi je drago, a naravno i nama, evo i meni osobno u ime i koncertne direkcije, ali naravno i grada Zagreba, da smo uspjeli nekako napraviti jedno malo izdašnije izdanje koje se naravno prije svega veže na sjajne rezultati, na ono sve lijepo što je polučio Zagreb ove godine, a na tragu godine prije naravno vezano za advent. Dakle, Vana kao dama nam dolazi u 23. Vjerujemo da će u ponoć se ponovno Žak vratiti na pozornicu i možda nešto i zajedno otpivati prigodno s Vanom. U ponoć naravno imat ćemo i Zravicu i čestitku gradonačelnika, ali naravno i uz tradicionalni vatromet sa Nebodera. Vjerujem da ćemo tada imati sve izvođače na pozornici. Naravno, tada ćemo se već lagano i pridružiti naši stari mladi, ako mogu tako reći, i rokeri. Dakle, Psihomodo Pop koji će zapravo odmah nakon ponoći nastaviti sve do 1:30. I na kraju još će biti vrlo vjerojatno nešto i DJ glazbe, tako da smo sigurno do 2 sata u pogonu na središnjem trgu. I ja vjerujem da će biti puno ljudi. Biti će dosta hladna noć. Moramo ljude upozoriti da se dobro odjenu, da se dobro pripreme. Znači obuti se kvalitetno i dobro se odjenuti. Temperature će padati sigurno oko -5. Jučer smo imali prognostičara ovdje i rekao je da će biti mrzla. Ali znači bit će vedra noć. Što zapravo i neće biti tako loše, jer su na prijašnje nove godine bilo čak i hladnije.
Znamo da se svi nekako malo i ugrijemo kroz doće, kroz neko piće. To sam vas htjela pitati malo da. Te ponude, kako će biti organizirana ta gastro ponuda. Pretpostavljam da će biti otvorene kućice. Ja mislim da su, da već, mislim, bit će potpuno ista situacija kao ovih sada dana. Ona je po nama vrlo dobra, vrlo kvalitetna, nešto je veća nego prijašnjih godina. Nama je naravno drago da se obiđuju druge lokacije, da je to možda se nužno ne mora baš biti na jednom mjestu, ali svakako, kao što ste sami rekli, kroz trg se mora proći i bilo bi nam drago da se naravno prođe. Bitno je da bude suho, da ne bude mokro i da ne bude kiša ovoga, i naravno pametno je malo deblje se obući, ali ja vjerujem da za sve ostalo dobra atmosfera, možda malo eto kuhanog vina ili već što tko voli, da će biti dovoljno da se svi lijepo ugriju i da to bude naravno dobra podloga za i dobru zabavu. Nama gospodin Alisvić, evo ovdje na našoj plazmi, dečki imaju novu godinu, već su nam pustili vatromet. Ja ću sad vas zamoliti, dok ja predstavljam još ostale dijelove, odnosno programe po gradu koji se nude, vi se slobodno ponudite, otvorite nam barem prigodno ovaj šampanjac da vi i ja se kucnemo naravno skupa sa našim gledateljima preko ekrana i da si poželimo sve najbolje, jer otprilike još toliko minuta nam je i preostalo u današnjem Zoomu. Dakle, osim ovog dočeka na trgu Bana Jelačića, tradicionalnog ove godine, vrlo zanimljiva stvar, a sve negdje na istom potezu, pa vam je to zgodno, Ledeni park, doček sa TBF-om. Ispred MSU-a, evo to je sa ove strane Save, dakle u Novome Zagrebu, Connect ima također Tulum novogodišnji. Armin van Buuren, to znamo već u areni, Winter Ultra Music Festival. Dakle, stvarno po cijelome gradu što god želite i što vam srce hoće. I mi smo si sad otvorili, odlično, gospodin Alis, ovaj šampanjac, hvala. Evo ga. Natočite sebi i ja ću sada dići ovu čašu. Želim vam sve najbolje gradu, turističkoj zajednici, koncertnoj direkciji, vama osobno. Želim i vama, poštovani gledatelji, sve najbolje u 2017. godini. Lijepo se imajte gdje god bili, u kući i izvan. U svakom slučaju pokušajte barem malo, kak se ono veli, pamet izvan glave staviti, malo pamet na pašu, mozak na pašu, i u miru si veselju dočekati 2017. godinu, ko zna kaj nas čeka u njoj. Sve najbolje želim, lijepo se imajte. Dobro i za jedan televiziju. Hvala vam lijepa. Živjeli!